Dakle, sposobnost Možemo je dokazana, odnosno nesposobnost Možemo je dokazana i tu više nema nikakve dileme. Čak i oni ljudi koji su njima dali glas, danas se pitaju kome su to dali glas, je li to moguće da netko tako nesposoban se uhvatio ovako. Dakle, rekla bih da je Možemo najveća politička prijevara ovog stoljeća. No, to da ne mogu, to smo vidjeli. Ali oni su se kleli u još jednu stvar, a to je da će raditi pošteno i transparentno. Ako malo bolje pratite, onda ćete vidjeti da se kaznene prijave protiv gradonačelnika nižu jedna za drugom i to je već teško pratiti. Da on bude 20 godina na vlasti, ja garantiram da bi on bio apsolutni rekorder u kaznenim prijavama, ne samo u Hrvatskoj, nego i na širem prostoru. Zadnja kaznena prijava koja je podnesena protiv njega odnosi se na podzemne spremnike. Dakle, oni su prvi natječaj za te podzemne spremnike morali poništiti jer su u dokumentaciju stavili jedan certifikat koji ima samo jedna firma i to je bilo neodrživo, pa su shvatili da baš tako očito ne mogu to odigrati da namjeste natječaj toj firmi, pa su taj natječaj poništili. Sad su išli kao malo inteligentnije namještati natječaj. Pa su ovako, dakle, u natječajnoj dokumentaciji stoji da taj spremnik mora imati dvije paralelne omče na vrhu spremnika za njegovo pražnjenje. A znate koji je to spremnik? Onaj koji je izazvao lavu smijeha na internetu kada je bilo na prvo pražnjenje u Masariku. Dakle, to su te famozne dvije omče, to je to famozno rješenje inteligentno koje želi naš gradonačelnik. Dakle, to je bila salva smijeha kad je čitav kontejner upao u kamionovcu, tamo petorica radnika oko toga se igrali i pokušavali taj spremnik isprazniti. Dakle, to je ta tehnologija koju preferira naš gradonačelnik. I pazite time što je stavio tako uski način upražnjenja tih spremnika, ograničio je natječaj da se samo jedna firma mogla javiti koja to zbilja ima. Druga je isključio. E sad, da ne bi bilo to tako očito, onda se na natječaj javila još jedna firma, u dogovoru s ovom prvom, ali ta firma, vidite na njihovoj internet stranici, uopće na stranicama nemaju podzemnih spremnika. Dakle, na natječaj se javila firma koja ne prodaje ono što je predmet natječaja, tek toliko da bude smokvin list iza tog natječaja. I zanimljivo, sklopljen je taj nekakav sporazum, okvirni sporazum s jednom i drugom firmom kao eto, pa će jedna ili druga, pa što će ova dobavljati kad to nema? Odite na njihove internet stranice i vidjet ćete da toga u ponudi nema.